Tečaj ikonopisanja se po prvi put održava u Centru za život. Bili smo potaknuti idejom da napravimo nešto za našu djecu i preko ljeta da iskoristimo nekako ove ljetne praznike za nekakav kvalitetan sadržaj, za duhovni sadržaj. I tako smo otvorili prvu grupu u suradnji sa udrugom Josip Ružić, to je udruga, Hrvatska udruga ikonopisaca. A i sama sam bila polaznica tog tečaja i imala sam jedno izvrsno iskustvo, duboko iskustvo, duhovno, radeći ikonu, pišući ikonu. Tako da, evo, zaista je bilo jedna duhovna obnova. Ikona je uvijek kao jedan prozor u nebo. Omogućuje nam jedan dublji odnos sa Bogom, sa Gospom, sa svecima. Uvijek nas poziva na molitvu. Tako da ikonopisa zapravo znači moliti bojama. Dopustiti da budemo mi kao jedan kist u Božoj ruci. Jer uvijek je Bog onaj koji piše po našim rukama. I za mene je bilo divno iskustvo raditi sa djecom, jer djeca uvijek imaju čisto srce, uvijek su otvoreni, spremni slušati i bila je zaista divna atmosfera uvidjeti djecu uronjene u jednu duboku molitvu gdje su djeca znači neprestano bila u tišini, u molitvi, slušajući gregorijanske napjeve. I kao posljedica evo tog odnosa s Bogom, te molitve, izlaze ove njihove ikone kao prekrasni radovi koje će oni na kraju moći odnijeti kućama, ikone pred kojima će oni moći moliti, koje će im pomoći da ulaze u jedan dublji odnos sa Bogom. Predivno iskustvo jer ja sam se izbližila s Bogom i usput sam uživala u crtanju. Ja baš to volim raditi i tako to mi baš bilo mi je predivno ove dane. I gospođa Adriana nam je sve predivno objasnila i pomagala nam u svemu što smo mi trebali i stvarno zahvalna sam joj na svemu što je za nas učinila. Drago mi je što me mama upisala na tečaj ikonopisanja da naučim kako ću se koristiti kiston i te kao nježnije pokrete i ovi ikonopisanje mi se baš svidjelo radi toga što koristimo boje i jako volim likovni i zato sam baš sretna što sam ovdje. Ova ikona mi se baš sviđa zato što inače ovi jako puno volim Gospu i kad ovako nešto crtam ono baš i dobivam nadahnuće za molit i tako i onda mi se to baš ono svidjelo što sam napravila ovu ikonu. Mama i tata su mi upisali na tečaj ikonopisanja i sviđa mi se ovdje zato što crtam sa kistovima. Tata je rekao da mu se sviđa ikona. Gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Učiteljica ima jako mnogo strpljenja s njima i stvarno ti dječji radovi su jako, jako lijepi. Po mom mišljenju na jednoj visokoj su razini, što je stvarno pohvalno i ono, ugodno sam iznenađen. Osim toga, lijepo mi je bilo čuti kako zapravo sve proizlazi iz molitve, pa i taj njihov rad ovdje. One zapravo crtaju uz pozadinsku duhovnu glazbu, gregorijanske duhovne molitve, napjeve, čak su i same potaknute da mole dok to rade, tako da rezultat sigurno ne može izostati. Na samom kraju tečaja imali smo svetu misu pod kojom smo imali i blagoslov ikona, tako su na taj način dječica imala svečani blagoslov ikona i nakon toga smo upriličili na druženje u Centru za život gdje su bile pozvane njihove obitelji, roditelji, njihova braća i sestre i nakon toga su oni svoje ikone mogli ponijeti svojim kućama. Ora mortis nostre, amen.